Put oslobođenja, put povjerenja. Dobra vam večer, ovo je Dnevnik TV1. Zatvorena su biračka mjesta u Makedoniji. Građani Makedonije danas su se putem referenduma izjašnjavali o dogovoru o rješavanju dugogodišnjeg spora o imenu sa Grčkom. Dogovor podrazumijeva promjenu imena države u Republika Sjeverna Makedonija. Na biračkom spisku nalazilo se više od 1,8 miliona građana. Da bi referendum uspio, izlaznost birača mora biti najmanje 50% plus 1. Do 17 sati izašlo je 28,83% birača. Da li ste za članstvo u Evropskoj uniji i NATO uz prihvatanje sporazuma o imenu između Makedonije i Grčke, glasilo je pitanje za građane Makedonije. Iako je referendum konsultativnog karaktera i nije pravno obavezujući, vlada Makedonije ipak navela da će rezultate referenduma smatrati obavezujućim. Danas sam glasala jer glasam više od 50 godina i to je moje pravo. Nadam se da će rezultati biti pozitivni. Od današnjeg referenduma očekuje se bolji život za sve građane, posebno za mlade ljude. Mislim da će referendum biti uspješan. Svi bi građani trebali izaći i glasati kako bismo mogli krenuti dalje od ovog mrtvog kraja. Glasali su i građani u albanskom većinskom okrugu u Skoplju. Manjina koja čini četvrtinu makedonskog stanovništva uglavnom je za promjenu imena države. Ako referendum uspije, to će biti dobro za sve nas. A novi naziv? Pa dobro, to je samo ime. I dalje ćemo biti Makedonija. To je samo jedna riječ i ništa nije zastrašujuće. Vidim da smo zaglavljeni na jedno mjesto, a jedino rješenje za napredak u Makedoniji i bolji život je glasati i prihvatiti sporazum s Grčkom. Mislim da nije u redu bojkotovati referendum i ne glasati. Na ovo čekamo već 27 do 30 godina. Opoziciona partija VMRO DPMNE upozoravala je građane da na referendumu glasaju po sopstvenoj savjesti, jer smatraju da je dogovor sa Grčkom štetan i suprotan nacionalnim interesima Makedonije. Predsjednik države Đorđe Ivanov nije izašao na referendum kako je već i ranije najavio. Makedonski premijer i lider socijaldemokratske stranke Zoran Zaev nakon glasanja izrazio je nadu da će građani današnjim referendumom otvoriti vrata euroatlantske budućnosti zemlje. Naravno, očekujem da će Makedonija konačno nakon ove odluke postići svoj strateški cilj, da će postati član najmoćnijeg vojnog saveza u svijetu, NATO-a, i da će biti član najmoćnije gospodarske unije u svijetu, Evropske unije. Referendum je nadgledalo više od 600 posmatrača, od čega je OSCE-ovih bilo više od 100. Oni su tu bili i prije otvaranja biračkih mjesta, samo posmatramo, ne miješamo se ni na koji način, našu procjenu imat ćete sutra. Konačnu odluku nakon referenduma o dogovoru sa Grčkom donijeće Sobranje Republike Makedonije, gdje je za ustavne promjene potrebna dvotrećinska većina poslanika. Kada se procesi završe u Makedoniji, neophodno je da dogovor o imenu ratifikuje i grčki parlament. Od otvaranja biračkih mjesta u Makedoniji registrovano je više incidenata, a izvršioci su odmah privedeni, saopćila je makedonska policija. Incidenti nisu omeli proces glasanja. Bilo kakvo ponašanje suprotno zakonima Ministarstva unutrašnjih poslova neće tolerisati i odmah će postupati u skladu sa zakonima kako bi građani mogli da koriste svoje ustavno pravo da slobodno iznesu svoju građansku volju.